Poštovani čitatelji portala Široki Brijeg Info, s nama je ponovno Krešimir Zeljko, kandidat za gradonačelnika Širokog Brijega, koji je odlučio s nama podijeliti nove informacije. Krešimire, čujemo da se povlačite iz kandidature, što je razlog vaše odluke? Pa povlačim se uvezan za kandidaturu jer nisam u dogledno vrijeme prijavio svoju kandidaturu u izborno povjerenstvo Bosne, državno izborno povjerenstvo Bosne i Hercegovine. Stoga bi kratko samo rekao da se povlačim iz utrke za gradonačelnika Širokog Brijega i dajem podršku HDZ-u 1990. i gradskom vijeću u novom sazivu grada Širokog Brijega. A koga za gradonačelnika ćete podržati? Za gradonačelnika isključivo ja podržavam mlađe ljude i to je moj stav. Birači nek ocijene ko je to i toliko. U kratkom vremenskom razdoblju prikupili ste dosta simpatizera, kako je to na vas? Pa očigledno, gdje god prolazim, susrećem se sa ljudima, građanima Širokog Brijega, isključivo sam dobio veću potporu stanovnika grada Širokog Brijega i stoga toliko, znači ljudi su mi davali podršku, ja sam ocijenio da ne mogu ići i odustao sam i to je moje stav. Znači u buduće dajem potporu HDZ-u 90 i gradskom vijeću i za gradonačelnika isključivo i podržam mlađe ljude. Jer došlo je vrijeme da mlađi ljudi preuzmu grad i sve. Čujemo da su vas i prisluškivali u zadnje vrijeme, da ste imali problema sa našom udbom. Nemoj udbom. Ba, non stop na domet je telefon. Prisluškuju, ja ne znam, prate me ovih dana, svi mogu svi. Kako je gradonačelnik Kraljević reagirao na odluku? Da li je bio svjestan velikog protukandidata koji će mu se suprotstaviti? Pa on je to isključivo gleda, sve na zajbanci, koliko ja isključivo vidim. Je li vam se javljao? Nijem se, nemam šta ja. Dobro, Krešimire, hvala vam lijepa. Nadamo se iduće dvije godine kad bude da ćete se ponovno kandidirati. Pa ja se nadam idućim sazivu parlamenta i kad budu državni izbori, ja mislim da ću... Mogli bi za predsjednika, znači, ići? Pa vidit ćemo, odlučit ćemo. Sad je vrijeme za grad Široki Brijeg, kad bude za državnu razinu, odlučit ćemo. Hvala vam i ugodan dan želim. Sve najbolje, živio Bog.